rade već 10 godina. Ali trebamo se u ovom časnom domu zapitati zašto je to tako. Zašto je to tako? Pa nisu valjda problemi počeli od ovog saziva vlade. Gospodine Sikirliću, budite pošteni pa se zapitajte kako smo stanje u ministarstvu kojem sam ja na čelu zatekli prije 2 godine. Pa današnja se situacija ne može porediti sa onom prije 2 godine kada ste vi, gospodine Sikirliću, vodili ovo ministarstvo. Malo parlamentarizma, molim vas, dozvolite gospođi Hadžić da završi. Hvala vam. Otvorili smo vrata našeg ministarstva za nove inicijative i svježe ideje. Niko ne može reći da je naišao na zatvorena vrata. I pred potpisom smo značajnog ugovora sa našim strateškim partnerima koji će nam omogućiti da što bezbolnije prođemo kroz ovaj proces tranzicije. Ja sad ne bih ovdje ulazila u detalje, ali moram reći kako smo mi u svjetskom tenderu koji smo raspisali u martu prošle godine tražili od zainteresovanih stranih investitora i ulagača da pokriju i saniraju. Šta je? Hoće da privatizira prugu. Onaj hoće da leti s dizelom, ovaj bi da kupi prugu. Ja država i govana, Bože sačuvaj. I naravno da zadrže postojeći broj zaposlenih. Mogu vam samo reći da u prispjelim ponudama imamo baš ovo o čemu sam govorila. A riječ je o najozbiljnijim inostranim investitorima i kompanijama fenomena. Šta je sad bilo, Hamo? A, kako ste znali da sam ja, šefce? Hamo, šta je bilo? Ja, znate onaj čovjek što je dolazio da kupi prugu? Šta je s njim, kretenu? Jesam li ti rekla da ga izbaciš van? Jeste, rekli ste vi to, šefce, nego kad smo mi krenuli da ga izbacimo, spucao ga infarkt. Srce. Ja, umro čovjek. Pa što mene zoveš? Zovi hitnu.